kada sam čuo da toliko govorio o povjerenju prema Ministarstvu uprave, to je kolega Mlinarić prvi spomenuo, po njegovom mišljenju, ali nismo govorili o povjerenju prema Ministarstvu uprave, nego načelno prema institucijama. Tako samo bih htjela da neke stvari činjenice radi. Ja sam pomoćnik ministra Kuščevića, ali nisam njegov odvjetnik, ali opet radi činjenica, on je vas pozvao na razgovor, sve ove koji su organizirali te referendume, međutim, nakon da se sam to odlučio, vama je interesantnije ljepše dogovoriti predsjedničke ministarstva uprave i malo igrati nekakvu cirkusijadu. Znači, to je stvar ozbiljnosti i odgovornosti, ako vas se pozove na temu na koju želite, samo da na neki način i javite na taj razgovor i da onda vidimo što vas zanima. Što se tiče ovoga što nije dopušten taj nekakav prisutnost inicijatora, mi doista imamo prijavno pokažemo da nije treba sve odnosno dogovoreno kako i što bi trebalo se tijekom te provjere, ali mi imamo prijavno dodatnu situaciju, to je zaštita osobnih podataka. Ne možemo dopustiti da neko od vaših, pogotovo bi imamo uvjerenja, ali mi imamo zakon o provedbi opće uredbe o zaštiti podataka, da iznad ramena oni koji su doista ovlašteni da to provjeravaju, da gledaju sve te podatke koji su doista kao takvi potrebne pod zaštitu osobnih podataka. I još jedna stvar, to je vama da razmisliti, kako ste organizirali te inicijative, to je naravno naše pravo, ali bilo bi zanimljivo čuti i jamčite li vi da su svi ti potpisi doista legalno prikupljeni, jer indicije postoje da su čak i 5 od 9 mjeseci potpisivale te vaše inicijative, mnogi su potpisivali, dupli su se potpisi radili na tome, ajde, pustimo sada povjerenstvu da utvrdi koliko tih potpisa je doista vjerodostojno, pa ćemo dalje vidjeti kako je čiji šta procedura